Šahovski savez Primorsko-goranske županije prigodnom je svečanošću u Šahovskom domu proslavio 20 godina djelovanja. Kada je osnovan 1994. godine, bio je to prvi županijski šahovski savez u Hrvatskoj i prvi sportski savez u našoj županiji uopće. Danas savez broji 21 klub koji djeluju na području cijele županije, ali gospodarska kriza koja pogađa sve segmente društva reflektira se i na šah. Pomalo već osjećamo da naša baza mladih se, kako bih rekao, presušuje. Međutim, mi sada imamo jedan program koji bi mogao biti spasonosan, koji je vrlo aktualan već u drugim zemljama Europske zajednice, pa ponegdje i u krajevima u Hrvatskoj, a to je uvođenje šaha u škole pa i u vrtiće. Dakle, to bi bio jedan po meni dobitnički potez, jer bi se ta baza strašno po meni oporavila. Šahovski savez Primorsko-goranske županije tijekom 20 godina može se podičiti organizacijom mnogih velikih natjecanja, poput prvenstva svijeta Europe te velemajstorskih turnira, ali i dobrim rezultatima svojih šahista. Najbolji su uz prvaka svijeta velemajstora Ognjena Cvitana i najmlađi riječki šahovski velemajstor Marin Bosiočić, član šahovskog kluba Rijeka koji je titulu velemajstora osvojio još 2008. godine. Ja sam generalno zadovoljan sa klubom, znači u kojem igram, stvarno sam zadovoljan, dobio sam dobre uvjete, a situacija u šahu naravno može biti bolja, međutim potrebni su sponzori i kao i cijelom stanju u državi, isto tako i u šahu je dosta sada teže nego prije, ali ko profesionalni sportaš je tako, trenutačno igram, kažem, u dobrom klubu i zadovoljan sam. Obilježavanje 20. godišnjice osnutka Primorsko-goranskog šahovskog saveza bila je prilika za darivanje onih koji su savezi osnivali, a među njima je i prvi predsjednik Damir Lončar. Šahovski savez zahvalio se i gradu Rijeci i Primorsko-goranskoj županiji koji pomažu šah, pa je tako, zahvaljujući njihovim donacijama, ova županija dobila i prvog profesionalnog šahovskog trenera. A zahvalnicu za medijsko praćenje šaha dobio je i kanal RI.